Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Danas ćemo govoriti o sve popularnijem načinu igranja Blackjacka na internetu, a to je video Blackjack ili Blackjack uživo. Glavna razlika između ovog i običnog Blackjacka na koji možete naići u online kasinima je činjenica da u njemu imate video prijenos dilera koji uživo izvlači karte. On je jedna sjajna solucija koja igračima daje osjećaj igranja u pravom kasinu, a jako su ga popularizirali streamovi u kojima na platformama poput Twitcha imamo igrače koji ga igraju za neke ogromne iznose. Ono što video Blackjack čini jednom od najboljih igara za igranje u kasinima je činjenica da zapravo postoje dva pravila koja bi mogla igračima ići u korist te pomjeriti šanse za zaradom na njihovu stranu. Objasnit ćemo ta pravila i reći na koji način pogoduju igraču. Prvo pravilo je da diler mora nastaviti vući karte dok god ima manji zbroj od 17. Dakle, ako ste vi na primjerice 15, a diler na stolu ima zbroj 16, on mora izvući još jednu kartu što znači da igrač ima dodatne šanse za dobitkom jer upravo bi tom kartom diler mogao prebaciti zbroj od 21. Drugo je ono izuzetno zanimljivo pravilo tiče se side betova ili nazovimo ih tako oklada sa strane. Različiti provajderi live Blackjacka nude različite opcije postavljanja side betova, a neke od njih mogu biti nevjerojatno isplative. Dakle, igrač uz klasični ulog može, ali i ne mora postaviti side betove koji će mu donijeti dobitak u slučaju nekih specifičnih ishoda izvlačenja. Primjerice, postoji side bet koji će igraču donijeti dodatni dobitak ako diler premaši 21. Uz to, dobitak će biti veći ovisno o tome koliko karata je diler imao na kraju runde. Zatim postoji side bet u kojem se gleda kakvu potencijalnu kombinaciju tvore dilerova prva i igračeve prve dvije karte. Tako će primjerice igrač dobiti 200 puta veći dobitak od uloga ako su sve tri spomenute karte sedmice iste boje. Postoji neke malo vjerojatnije kombinacije koje se gledaju, a radi se o kombinacijama iz pokera. Na primjer, tri karte su iste boje, iste vrijednosti u skali i slično. Ako tako sve tri karte budu iste vrijednosti i boje, sidebet će igraču donijeti dobitak koji će biti čak 270 puta veći od uloga. Uz sve ove značajke live Blackjacka ne treba posebno ni isticati samu razinu zabave koju on nosi. Ako vam se svidio ovaj video i volite ovakve i slične sadržaje, pozivam vas da se besplatno pretplatite na kanal jer redovno donosimo videe vezane uz kasino i njegove igre. Za sada bi to bilo to, a do idućeg videa vam želim puno sreće u kasino igrama i podsjećam vas da igrate odgovorno.